Časni, poštovani, poglaviti, velemožni, ugledni i plemeniti, mudri i obzirni, ljubljeni i vjerni. Svojim potpisom od 11. veljače 1942. godine broj 802 sazvao sam Hrvatski državni sabor u glavni državni grad Zagreb na dan 23. veljače 1942. godine, uspostavljajući tako teško stečena nezavisna država Hrvatska ostane osigurana za buduća pokoljenja i za sva vremena i da nikada više našom zemljom tuđim ne zagospodari. Vaša je najveća dužnost raditi da se naša nezavisna država Hrvatska izgradi unutra čim prije i čim bolje, tako da ona bude dostojna predaje hrvatskog naroda